Nakon što smo sigurno desetak puta dobili ovakvo pitanje, vrijeme je da snimimo odgovor. Vi ste u rubrici Brate pomozi i zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, da postanete subscriber ovog kanala. Ljudi, pravo je vrijeme, ovo je rubrika koja se zove Brate pomozi. To znači u ovoj rubrici ljudi u komentarima postavljaju pitanja, ljudi nam šalju pitanja i na mail, ljudi nam šalju pitanja na sve moguće načine i tu i tamo odgovorimo na neko od njih da bi pomogli ljudima. Ovo pitanje koje je sada došlo, mislim da smo ga dobili do sada barem 10 puta ovakve verzije. Ljudima nije jasno zašto je jedna cijena na CoinMarketCapu, zašto je druga cijena na kriptomatu itd. I danas ćemo reći zašto, nema panike, nije cijena 35.000 na jednoj mjenjačnici, 37.000 na drugoj. Radi se o jednom banalnom primjeru i zato idemo pogledati. Mi smo sada na CoinMarketCapu. Na CoinMarketCapu su cijene u dolarima, kao što vidite. Ovo su tu sve sad cijene u dolarima, a našeg dragog gledatelja zanima zašto na kriptomatu nisu iste cijene. Pa prijatelju, vrlo jednostavno. Na kriptomatu su cijene u eurima. Ako želiš da ti cijene budu iste, ovo su cijene u eurima. Tečaj eura i dolara nije isti. I onda scrollaš dolje skroz na kriptomatu, scrollaš do dna i kad si došao do dna, ovdje klikneš na USD, znači klikneš dolar, vratimo se gore na vrh i dogodila se čarolija, cijene su istaknute u dolarima. Znači, banalno, banalno. Ali za početnike, korisno. Hvala vam najljepše svima, vidimo se uskoro.